Formiraj se! Euformiraj se! Euformiraj se! Formiraj se! Eu formiraj se, daj Eu. se, se. euformiraj! Prilog Euformiraj se pripremljen je uz potporu Evropske unije u sklopu projekta 28. zvjezdica financiranog kroz program IPA Info 2011. Sadržaj priloga odgovornosti je proni centra za socijalno podučavanje i ne odražava nužno gledišta Evropske unije. Više informacija o Europskoj uniji možete pronaći na stranicama Europske komisije www.ec.europa.eu i na stranicama delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj www.delhrv.ec.europa.eu. Priloge u Formiraj se večeras je posvećen znanosti. Što je to znanost? Kako znanost uopće približiti svima, onima koje zanima i onima, onima možda koje zanima malo manje? I kako to izgleda kada znanost izađe na ulicu? Reći će nam večerašnji gosti da Daniel Nejasmić i Damir Kovačić. Daniele i Damire, dobra večer. Dobra večer. Dobro Evo, meni se sviđa ova sintagma koju ste spomenuli, pa sam ja to odmah morala iskoristiti. Znanost izlazi na ulice. Izlazi na ulice i zove se noć istraživača. Danijel, o čemu se radi? Često postoje u društvu predrasude prema znanosti, prema istraživačima. Smatra se da je znanost nešto abstraktno i teško dokući u općoj populaciji. Stoga se unutar Europe u 35 zemalja Europe u više od 300 gradova i ovaj po, po, prvi put ove godine i u Zagrebu, u Splitu i u Rijeci održava noć istraživača tradicionalno zadnjeg petka u mjesecu rujnu. Zašto baš mjesec rujan? Nema nikakve, za sada nema nikakve posebne posebnog razloga, dogovore da to bude rujan i da se održava paralelno u svim zemljama e Europe, Europske unije i van Europske unije. Dobro, možemo reći da je rujan onako dobar mjesec za početak. Tako je, da bude noć gdje će ljudi moći izaći i nadamo se kako će za sada, prema vremenskim prognozama, biti lijepo vrijeme, dakle neće nas omesti kiša i nekakve druge vremenske neprilike. E, ajmo malo u detalje. Što nas čeka u Zagrebu, Rijeci, a posebno u Splitu? Čeka nas, brojni znanstvenici će izaći na ulice i predstaviti svoj znanstveno-istraživački rad na ulici široj populaciji dakle da ona bude razumljiva i dostup, dostupna narodu cilj je ne da e, posjetitelji samo e, posjećuju štandove nego da sudjeluju u tim pokusima i prezentaciji znanosti na ulicama tako da će to biti interaktivni sadržaj po pitanju splita već su mogli primijetiti znanstvenike na štulama koji su se šetali po splitu u utorak na večer, dijeleći informativne letke i pojavit će se ponovno Marie Curie, nikola tesla ruđer bošković e, u petak navečer u splitu Također će biti mogućnosti sjestu Sheldonov kauč iz Big Bang Theory serije, a našeg Sheldona će predstaviti profesor Ivica Puljak sa Splitskog Fezba gdje će se raspravljati o postanku svemira i o nekakvim drugim temama iz fizike sa ostalim znanstvenicima Splitskog sveučilišta. Cilj je dakle da mladi znanstvenici Splitskog sveučilišta se promoviraju Ovdje je prisutan i doktor Damir Kovačić će također biti jedan od tih mladih znanstvenika i da se znanost približe ljudima. Biće niz pokusa duž cijele Marmontove ulice, bit će mogućnost sudjelovati na znanstvenom kvizu, osvojiti vrijedne nagrade tablet ili poklon bon od 1000 kuna od PBZ-a. Također bit će mogućnost popiti piće iz epruvete i prigristi koji znanstveni snack. Znanstveni snack. Nisam sigurna želim li to prigristi. To će Ovo. biti kolačići u, u obliku atoma i nekakvog kemijskog posuđa koje se koristi u laboratorijima. Biće sasvim Ok, okus Je li se treba potpisati nešto prije toga? Na ne treba, ne treba, mi potpisujemo već za vas. Potpisujete, to zvuči sjajno, ovaj. neka znanost izađe na ulice i neka se zapravo približi lajcima i svima koje zanima i da vidimo da je li to zapravo kao u Big Bang Theory ili, ili nije. E, isto tako u Zagrebu nas nešto zgodno očekuje? U Zagrebu nas očekuje dakle, znanstvenici sa medicinskog fakulteta, znanstvenici sa instituta Ruđer Bošković, također prikazati svoj rad. Tema ove godine je medicina u službi čovjeka i znanost koja se može primijeniti, u medicini, tako da će biti stvarno zanimljivi pokus, u Splitu primjerice najavljujemo što nam to Hollywood prikazuje u svojim televizijskim serijama, da ima veze sa medicinom, a u biti nije medicina. Ko bude otkrio Aha. točna rješenja, dobit će pitanje na, dakle točno odgovor na pitanja, dobit će nekakvu i nagradu. Htio bi samo još naglasiti, bit će jedno iznenađenje u 21 sat, koje uključuje i helik helikoptersko snimanje iz zraka. Tako da zovemo sve da u 21 sat budu prisutni u Marmontovoj ulici I priključe se ovoj iznenađenju Čuli ste, znači Marmontova ulica Priključite se iznenađenju Još stignete, nama emisija traje Ali vi još stignete upravo na iznenađenje I da zasvirate svjetlosnu harfu A pojedete i koji kolačić Idemo zasvirati sad pa ćemo nastaviti s razgovorom Don't know much biology. Don't know much about a science book. Don't know much about the French I took. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geography. Don't know much trigonometry. Don't know much about algebra, don't know what a slide rule is for, but I do know what it one is to And if this one could be with you, for a wonderful world this would be. Now I don't claim to be an A student, but I'm trying to be, for maybe by being an A-student, baby. I can win your love for me. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about a science book. Don't know much about the French I took. But I do know that I love you, and I know that if you love me too, oh. what a wonderful world this would be. La la History, biology, science, books. Mm -hmm. Yeah, well I do know that I love you, and I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. I eto, vraćamo se razgovoru. S nama je e, docent Damir Kovačić. Damire, dobra večer. Dobro večer. Ja ne znam kako bi te najavila, ima zapravo toliko titula i eto, ponosno sam šta, šta mogu razgovarati s tobom. Ovaj, ali ajmo najprije, zašto si tu? Znači, pričali smo o popularizaciji znanosti, o noći istraživača koja, evo, nam je u tijeku. E, zanima me, znači, koji je bio tvoj znanstveni put? Kako je sve to krenulo? Uh, ja sam fizičar, završio sam inženjersku fiziku u Zagrebu i nakon toga sam doktorirao kognitivnu neuroznanost u Italiji u Trstu i nakon toga sam proveo tri godine u Belgiji na katoličkom sveučilištu gdje sam stekao znanje vještine iz područja kojim se bavim, a to je istraživanje slušanja i govora. I u okviru toga se će na razne stipendije i istražničke potpore i Europska komisija je dodijelila jednu potporu kao mi mogu učila uspostavu novog istraživačkog programa na Medicinskom fakultetu sveučilišta u Splitu. Damire, ako se ne varam, ti si dobitnik stipendije Marie Curie. Jel nam možeš reći više o tome? Marie Curie stipendije su stipendije kojim se potiče znanstvena mobilnost među mladim znanstvenicima. Znači, uvjet vam je da se odlučite na odlazak u novi laboratorij gdje ćete steći novu istraživačku tehniku i nova istraživačka znanja koja su vam neophodna za danji eh, znanstvenu karijeru. Tako da sam se nakon doktorata prijavljivao na tu stipendiju koju nije lako dobiti jer je velika konkurencija, a malo je tih stipendija Međutim, zahvaljujući e, trudu, radu i kontaktima iz Europe uspio sam napraviti kompetitivnu prijavu koja je omogućila odlazak u Belgiju i kasnije dolazak u Split nakon belgije slijedi nešto zapravo još bolje možemo to tako reći odnosno slijedi nazvali smo je u početku druga stipendija zapravo nije stipendija nego je više istraživačka potpora radi se o otvaranju laboratorija u splitu molim te da nam kažeš par riječi o tome i zapravo čime se baviš i odakle krenula ta priča je ja, tako je e, ja sam zapravo osoba oštećena sluha i od samog rođenja imam veliko gubitak sluha međutim zahvaljujući verbotalnoj metodi poliklinika i suvag uspio sam e, steći odnosno usvojiti jezik i krenuti u redovnu školu i tako dalje i ja sam htio zapravo znati zašto ovega, mi osoba oštećena sluha slabije čujemo koji su to mehanizmi koji su to problemi koji se dešavaju u osobama oštećenog sluha. I tako da sam spojio svoj interes fizici sa problemima sluha. Meni je bilo veliko otkriće kad sam kao student fizike saznao da postoji cijela nastavna disciplina koja je usmjerena na istraživanje sluha, odnosno zvukova. To je znači, bio fizika slušanja, akustika i srodna područja. I onda sam se odlučio krenuti u, u tom smjeru. U kojoj smo sad situacije vezano za to? Znači, pričali smo o malo prije o umjetnoj pužnici. E, ja sam za vrijeme doktorske studije izgubio te ostatak sluha, tako da sam možda potpuno gluh. Međutim, imate jedno revolucionalno rješenje koje se zove znači umjetna pužnica, odnosno kohlen implantat. To je daleko najuspješniji medicinski uređaj koji omogućuje povrat sluha potpuno gluhih osoba. Međutim, to je još uvijek primitivno u odnosu na čujuće osobe. Znači, način razumijevanja, komunikacija, sve što je vezano u slušanje sa umjetnom pužnicom. I zbog toga sam odlučio to sve spojiti u jednu novu istraživačku platformu za istraživanje i to radim upravo u novom laboratoriju za istraživanje slušanja govora tu u Splitu. Znači, na koji način mi slušamo sa umjetnim pužnicama. E, Damire, malo prije kad smo razgovarali, spomenuo si kako je zanimljiva stvar sa ugradnjom umjetne pužnice, zapravo je jako teško razlikovati spol kad osobu samo čuješ, a pritom je ne vidiš. Sada vi radite na tome zajedno s Danielom i istraživačkom ekipom da se i to poboljša. Tako je. Znači, jedan od osnovnih problema je vrlo jednostavna identifikacija govornika poput spola. Znači, vrlo često osobe sa umjetnom pušnicom ne mogu prepoznati spol govornika, da li je muškog ili ženskog. I mi baš... Uh, sa aspekta fizike i elektrotehnike pokušavamo riješiti taj problem tako da umjetnoj pužnici dajemo informaciju koja bi primatelju umjetnoj pužnice omogućila da sigurno prepozna spol govornika, na primjer u telefonskom razgovoru ili u drugim uvjetima kada osoba ne vidi vizualno govornika. Ono što želim reći je svakako nevjerojatan vaš uspjeh prvo osobni, koliko ste zapravo morali iznova vježbati govor, isto tako slušanje glazbe, što, što si napomenuo maloprije, a s druge strane koliko profesionalno se razvijaš i daj nam reci kakav je osjećaj biti znanstvenik znanstvenik vam omogućava jednu veliku slobodu u istraživanju jer naime znanstvenici upravo rade na novim spoznajama otkrićima Netko, nešto što do sad nitko nije objasnio ili otkrio to je recimo razlika u na stručnjake koji rješavaju probleme i stvari koje su već utvrđeni a znanstvenici tek moraju otkriti i uvidjeti neke nove spoznaje. Tako, na primjer, mi u području istraživanja slušanja govora pokušavamo saznati na koji način naš mozak obrađuje zvukove, pjesmu, muziku i ostale govore. Znači, koja je neuralna podloga tog slušanja. I mi koristimo umjetnu pušnicu kao jedan eksperimentalni uređaj koji nam omogućava eh, kontroliranje tih ulaza koji ulaze u mozak. Hoće li se sad stručnjaci koji nas slušaju uvrijediti? <laughs> Nadajmo se da neće. Neće, neće. Da oni su... Naravno da neće. Ovaj, Damire, koliko, koliko se danas mladi ljudi žele baviti znanošću i je li znanost ono što oni najprije misle da je? Kad počnu studirat, koliko je zapravo razlika u onome što očekuju i onome što znanost uistinu je? Znanost, odnosno bavljenje znanosti je jedna dosta izazovna situacija i zahtjeva puno truda, vremena, energije i znanja. Međutim, ona isto tako vrlo zabavna i vrlo interesantna. I da biste mogli uopće baviti znanosti, nužni su vam određeni preduvjeti kao što je dobro poznavanje znanstvenih metoda, znanstvenih činjenica, a za to vam treba i e, dobra škola, dobar studij, trud i tako dalje. Međutim najveća vrijednost svega toga je ta nagrada koju vi kad vi nešto otkrijete, kad vi nešto spoznate dobijete. To je stvarno velika nagrada, veliki veliko zadovoljstvo. Damira, je puno hvala na razgovoru. Želim vam uspješan nastavak rada u novom laboratoriju na medicinskom fakultetu. Daniele, želim da evo ostatak večeri, odnosno noći istraživača prođe u najboljem mogućem smjeru i da isto tako eto mladim ljudima približimo znanost. Za kraj Daniele, možeš li nam reći kako se mladi ljudi mogu uključiti u svijet znanosti? Mladi ljudi se najčešće uključuju u svijet znanosti prvo studirajući. To je nekakva osnovna baza i sami znanstveni rad mladih ljudi koji kada krenu studirati često se zasniva na određenom volontarizmu. Dakle, potrebno uložiti nekakvo svoje osobno vrijeme sudjelujući nekakvu radu u laboratoriju, nekim timovima koji imaju novu produkciju, koji proizvode nešto novo i istražuju nešto novo i tako sa, sad imaju program erasmus međunarodna razmjena studenata pa onda razne stipendije koje omogućavaju mladima da se profiliraju kao potencijalni budući znanstvenici naravno dobar studij dobar prosjek dobro zalaganje uložen trud je jedna početna osnova za daljnji uspjeh a kasnije, naravno prema osobnim željama, osobnim motivacijama, može se usmjeriti u neko određeno specifično područje i istražiti na koji način se može, mogu širiti horizonti i pristupati određenim znanstvenim institucijama, bilo u Hrvatskoj, bilo u svijetu. Puno hvala što ste došli u emisiju Infozona, a sad svi zajedno bježimo jer idemo stići na noć istraživača. Puno hvala. Hvala, hvala vama.